Vozača malo jača. Poštovani gospodine, koje je ovo vozilo? Mercedes SD 1949. 49. Da mi recite, je li ovaj došao u Jugoslaviju ili je poslije stigao, mislim, 62. uvežen. 62. Ovo vozilo koje je uvezao 62. je bio u rangu Tita i Jovanke u to vrijeme. Ali gdje se nalazi ovo vozilo? Osijek. Za sve ljubitelje prelijepo auto. Znači, ovo vam je motor dizel Mercedesu. Ovdje vam je kontakt broj, nude znači uslugu prijevoza mladenaca na teritoriji Hrvatske, a i Bosne i ostalih. Ako želite ovaj ugođaj, jel pali ko mina? Znači, da vidimo i taj rad. Evo ga.